Jednom je Eckhart Tolle rekao: većina ljudi nikada nije potpuno prisutna u sadašnjem trenutku jer nesvjesno vjeruju da sljedeći trenutak mora biti važniji od ovoga. Ali onda propustite čitav život. Kako? Poslušajte priču o stablu koje je izgubilo boju. Živjelo jedno stablo u malom gradu pored mora. Tko god bi prošao pored njega, divio se njegovim prekrasnim velikim cvjetovima. Stablo je bilo ponosno i sretno. Jedno jutro, još dok je sunce izlazilo, stablo se prisjetilo svojih mlađih dana kada je tek počelo rasti i cvjetati. Stablo je postalo tužno i sjetno. Gledajući svoje grane, cvjetove i lišće, više nije vidjelo boju. Crno-bijeli, sivi tonovi prelijevali su se njegovom krošnjom. Stablo se uplašilo. Jao meni, ostario sam. Nitko me više neće voljeti. Nitko me više neće gledati. Uvenut ću sam i nitko me se više neće ni sjećati. Bila je to jedna strašna pomisao, od koje se stablo počelo loše osjećati. Zavrtilo mu se u glavi i više ništa nije vidjelo osim magle. Baš u tom trenutku čuo ga je vjetar. Dozivao ga je svojim hukom, pozivajući ga na vlastito putovanje. Na krilima svoga huka vjetar je poveo stablo u visine. Divili su se letu ptica, letu aviona, toplini sunca na ramenima i šumu mora i njegovih valova. U jednom su trenutku pratili oblake, a u drugom pozdravljali slučajne prolaznike. Stablo se osjećalo sretno, zadovoljno, ushićeno i živo. Nestao je strah, nestala je sumnja. Pojavila se boja, podigla se magla. Na kraju putovanja vjetar mu reče: vidiš, jedino mjesto na kojem nema problema je mjesto prisutnosti u sadašnjem trenutku. Da bi ostvarili budućnost kakvu želimo, moramo uživati u sadašnjosti. A da bi uživali u sadašnjosti, moramo se pomiriti s našom prošlošću. Baš kao što je vjetar ostavio stablu poruku o važnosti sadašnjeg trenutka, tako i mi trebamo shvatiti da se u beskrajnom vremenu sadašnjosti nalazi svo vrijeme prošlosti i budućnosti. Prošlost je naša učiteljica života. Pokazuje nam korake koje smo prošli i pita nas kuda želimo ići. Budimo zahvalni svojoj prošlosti i otpustimo je s ljubavlju. Budućnost još nije došla. Možda ju ne možemo vidjeti, ali ju možemo zamisliti i time ju dohvatiti kroz njezin veo magle. Budućnost nam govori koliko smo moćni. Sadašnjost je jedino što postoji, vrijeme u kojem jedino možemo promijeniti i svoju prošlost i svoju budućnost. Zapitajmo se što želimo i svojim izborima dovedimo to u svoj budući sadašnji trenutak. Mijenjajući sadašnjost, mijenjamo i svoju prošlost i budućnost. A što je život? Život je stalna promjena. Pa živimo